Ovaj je teški psihopata. Zbog agresivnih izjava, Vladimir Putin naredio vojsci stavite nuklearne snage u visoki stupanj pripravnosti. Putin je u nedjelju kazao da su vodeće sile NATO-a dale agresivne izjave zajedno sa Zapadom koji je uveo teške financijske sankcije Rusiji. Predsjednik Rusije Vladimir Putin naredio je vojnom zapovjedništvu da stavi snage nuklearnog odvraćanja u stanje visoke pripravnosti nakon agresivnih izjava zemalja NATO-a, javlja Reuters. Predsjednik Vladimir Putin naredio je da ruske snage nuklearnog odvraćanja budu u pripravnosti usred napetosti sa Zapadom zbog njegove invazije na Ukrajinu. Govoreći na sastanku sa svojim najvišim dužnosnicima, Putin je u nedjelju kazao da su vodeće sile NATO-a dale agresivne izjave zajedno sa Zapadom koji je uveo teške financijske sankcije Rusiji. Tako je Putin naredio ruskom ministru obrane i načelniku glavnog stožera da snage nuklearnog odvraćanja stave u poseban režim borbene dužnosti.